Evo, dobar dan svima i na samome početku ja bi se izrazila bi duboku zahvalnost svim vatrogascima i pripadnicima ostalih službi koji su jučer od rano jutarnjih sati pa sve do duboko u noć dali sve od sebe kako bi se suzbio požar na području Brijesta. Isto tako ozlijeđenim vatrogascima želim što skoriji oporavak. Apeliramo na građane da sada razmišljaju o svom zdravlju i zdravlju svojih najbližih i da što je manje vremena provode vani kako bi se zaštitili. Apeliramo i na stožere civilne zaštite da što prije je moguće da daju jasne i detaljne, konkretnije upute građanima da znaju što trebaju činiti ili ne činiti u ovim danima koji nam slijede. Ono što mene zabrinjava je što Vlada Republike Hrvatske još jedanput pokazala nespremnost za događaje koji su se dogodili. Također, jučer je došlo da isplivala je na površinu i sav jad našeg zdravstvenog sustava jer djelatnici hitnih službi nisu imali odgovarajuću opremu, čak nisu imali ni odgovarajuće maske za ovu ekološku katastrofu. Postavlja se pitanje zašto neki građani nisu dobili SMS poruke sustava za rano uzbunjivanje ili su ih dobili na njemačkom jeziku. Zašto se ministrica Vučković još uvijek nije oglasila i dala jasne upute građanima koji imaju vrtove, da znaju šta da rade sa svojim plodovima u narednih nekoliko dana dok se ne ispita detaljno površina, odnosno ispita tlo. Isto tako nije rečeno ni građanima što da radi sa domaćim životinjama koji se nalaze na dvorištima jer isto tako i njihova sigurnost i zdravlje je ugroženo. Iako se evakuacija radnika koji su se nalazili u krugu tvornice vrlo brzo razriješila, postavlja se pitanje zašto se nije izvršila evakuacija građana koji se nalaze na području Brijesta i koji su bili neposredno u blizini požarišta. Još uvijek nije došla jasna uputa da li je voda iz Otočkog vodovoda sigurna za piće. To su sva pitanja koja trebaju nadležni odgovoriti, stoga molim što je prije moguće da nadležni izađu u javnost i odgovore na ova pitanja kako bi se građani mogli zaštititi i da daju jasne upute na koji način da se zapravo zaštite u ovim narednim danima koji slijede. I to je to. Sad ću da tebi malo prepustiti.